U godinu 879. Hrvatska je ušla na čelu s Duksom Zdeslavom, sinom Trpimira koji je na hrvatsko prijestolje zasjeo uz bizansku pomoć. 860. i 870. godine su prošle u međusobnim borbama klanova unutar zemlje te u borbama s vanjskim neprijateljima, ponajviše Venecijom. U to vrijeme se zbiva i obnova moći Bizanskog carstva na čelu s Bazilijem I, koji je sklopio savezništvo s Karolinškim carem Ludovikom II te uspješno ratovao protiv Arapa na Sredozemlju. Za njegove vladavine pod bizansku kontrolu je došla većina južne Italije te je carstvo vratilo svoj utjecaj na Jadranu, ojačavši utjecaj središnje vlasti u dalmatinskim gradovima. Bizant je pokušao svoj utjecaj proširiti i na dalmatinskim gradovima susjednu Hrvatsku, što su nakratko i uspjeli postavivši svog vladara na hrvatsko prijestolje. Zdeslav je svrgnuo Domagojeve sinove 878. te ih je poslao u progonstvo. Osim što se stavio pod zaštitu bizanskog cara, Zdeslav se stavio i pod okrilje patrijarha u Konstantinopolu, odvojivši nakratko Hrvatsku od pape u Rimu. Ipak, njegova vladavina nije bila dugog vijeka. Venecijanski kroničar Ivan Đakon piše da je Zdeslav ubijen, a neki Slaven imenom Branimir postao je novi hrvatski vladar. Branimir je vrlo brzo poništio Zdeslavovo priklanjanje Konstantinopolu, o čemu svjedoče papinska pisma iz 879. godine. Papa Ivan VIII dana 7. lipnja 879. uputio je pismo Branimiru, u kojemu ga obavještava da je blagoslovio njega i njegov narod. Istoga dana papa je uputio posebno pismo svim časnim svećenicima i svemu narodu, u kojemu je naglasio svoje zadovoljstvo zbog njihova povratka pod rimsku jurisdikciju. Također, upućeno je i pismo ninskome biskupu Teodoziju, koji je imao titulu Episcopus Croatorum, odnosno biskup Hrvata, u kojemu je potvrđeno njegovo biskupsko mjesto, te ga je papa upozorio da se biskupska čast može potvrditi samo u Rimu. Branimirova vladavina bila je razdoblje mira i konsolidacije nakon 2 desetljeća turbulencija. U pisanim izvorima nemamo zabilježeno da se u to vrijeme odvijao bilo kakav rat u kojem su Hrvati bili uključeni. Da se zaista radi o vremenu mira tijekom kojeg je bilo dosta graditeljske aktivnosti, najbolje nam svjedoči činjenica da je pronađeno čak 8 kamenih natpisa s imenom Duksa Branimira. Redom su pronalaženi natpisi u Gornjem Muću, Ninu, Šopotu kod Benkovca, Ždrapnju, Lepurima kod Benkovca, Bribirskoj Glavici te još jedan nalaz u Lepurima kod Benkovca. Možda je najvažniji onaj iz Šopota, zato što se na njemu spominje Branimiro Comes, Dux Croatorum. Osim graditeljske aktivnosti, svojevrsnu potvrdu da je Branimirova vladavina bila vrijeme mira, svjedoči nam i činjenica da je ime njega i njegove supruge Maruše zabilježeno u Čedadskom evangelijaru, što ga čini prvim hrvatskim vladarom nakon Trpimira koji se zaputio na hodočašće u taj grad. Iz Branimirova vremena datira i prvi pokušaj crkvenog ujedinjenja prostora pod vlašću hrvatskog duksa i dalmatinskih gradova. Godine 886. ili 887. umro je splitski nadbiskup Martin, što je pokušao iskoristiti ninski biskup Teodozije, koji je prihvatio ponuđenu upražnjenu splitsku stolicu, no nije se želio odreći ninske biskupije. Teodozije je papi Stjepanu V tvrdio da je tim činom obnovio salonitansku metropoliju, a papa ga je pozvao da u Rim dođe po pali. Ipak, navedeni Teodozijev čin nije ostavio nikakve trajnije posljedice, jer su se nakon njegove smrti odvojeno birali ninski biskup, odnosno splitski nadbiskup. Možemo pretpostaviti da je Teodozije, čiji je službeni naziv bio Episcopus Croatorum, krenuo u ovu avanturu najvjerojatnije uz podršku Branimira. Valja podsjetiti da je bizanski car Bazilije I, kako nam piše Konstantin Porfirogenet, početkom 880-ih zapovjedio dalmatinskim gradovima da danak koji se prije davao strategu teme Dalmacija od sada daje vladarima u zaleđu. Tako su hrvatskom vladaru počeli danak davati Split, Trogir, Zadar, Osor, Rab i Krk. Takva odluka je pospješila integraciju dalmatinskih gradova i hrvatskog zaleđa, a zasigurno je u tom približavanju svoju priliku vidio i Branimir, stoga bi ovu Teodozijevu avanturu valjalo promatrati kroz prizmu Branimirove politike prema Dalmaciji. Ne možemo točno odrediti kada je Branimirova vladavina završila. Ono što znamo jest da je njegov zadnji spomen iz 888. kada saznajemo da je crkva Svete Marije u Muću podignuta u vrijeme Duksa Branimira. Dakle, možemo pretpostaviti da je njegova vladavina završila negdje oko 890. Na prijestolju ga je naslijedio Mutimir.
Nemoguće je reći je li do prijenosa vlasti došlo mirnim putem, zato što nam postojeći izvori o tome ništa ne govore. Mutimirovo ime prvi put se javlja u ispravi iz 892. kada on rješava spor između Splitske nadbiskupije i Ninske biskupije oko crkve Svetog Jurija u Putalju. U toj ispravi Mutimir navodi da sjedi na očinskom prijestolju, residente paterno solio, i kako je ta crkva darovana Splitskoj nadbiskupiji od moga oca, a patre meo. Povjesničar Ferdo Šišić je ispravno primijetio da se tu Mutimir poziva na Trpimirovu darovnicu, te zaključuje da je Mutimir Trpimirov sin. Ipak, valja istaknuti opasku Nevena Budaka, koji je dobro zamijetio da je problematično to što se u navedenoj ispravi Mutimir poziva na Trpimirovu darovnicu, kojom je Trpimir navodno darovao crkvu Svetog Jurija na Putalju Splitskoj nadbiskupiji, a znamo da je upravo dio o darovanju crkve naknadno umetnut u darovnicu. Samim time postavlja se pitanje autentičnosti Mutimirove isprave i koliko je vjerodostojno što u njoj piše, pa tako i između ostalog da Mutimir sjedi na očinskom prijestolju. Ipak, u historiografiji postoji konsenzus da je Mutimir zaista bio Trpimirov sin, te se taj podatak rijetko dovodi u pitanje. Osim u ispravi iz 892. Mutimir se spominje i na kamenom arhitravu oltarne pregrade iz crkve Svetog Luke u Uzdolju. Njegova vladarska titula koja se spominje na tom arhitravu je princeps. Nadalje, na temelju De administrandro imperio saznajemo nešto više o Mutimirovoj vanjskoj politici. U 32. poglavlju važne su nam 3 rečenice, a one glase: godinu dana zatim, izašavši iz Hrvatske, prije spominjani Petar, sin Gojnikov, istjera iz vlade bratića svoga Pribislava i njegova 2 brata, te on preuzme vladu. Oni pak umaknu i uđu u Hrvatsku. 3 godine zatim dođe Bran da zavojšti Petra, ali ovaj ga svlada, ulovi i oslijepi. Na temelju napisanog možemo zaključiti da je Mutimir budnim okom pratio događanja u borbama za srpsko prijestolje, te je podupirao različite strane u tim sukobima. Zbog manjka izvora nemoguće je odrediti kada je Mutimirova vladavina završila, no obično se kraj njegove vladavine stavlja negdje između 905. i 910. godine. To se temelji na činjenici da se njegov nasljednik Tomislav prvi put spominje 914. pa se pretpostavlja da je Mutimir umro nešto ranije. Prva godina u kojoj se spominje Tomislav je 914. Toma Arhidžakon u svojoj Historia Salonitana navodi sljedeće: Ivan je bio nadbiskup godine gospodnje 914. u doba Duksa Tomislava. Pretpostavlja se da je Tomislavova vladavina započela nešto ranije, oko 910. Tomislava se spominje i u kontekstu sukoba s Ugarima, koji su 895. ušli u Panonsku nizinu i započeli svoje pljačkaške pohode širom Europe. U Gesta Regum Sclavorum barski svećenik piše da je Tomislav, hrabar mladić i snažan ratnik, vodio s njime, to jest Atilom, mnoge borbe i uvijek ga natjerao u bijeg. U historiografiji se obično smatra da se u ovoj vijesti nalaze zrnci povijesne istine o borbama Tomislava i Ugara. Podaci izneseni u Gesta Regum Sclavorum, kao i činjenica da je nakon ukinuća Ninske biskupije 928. Grgoru Ninskom bilo ponuđeno da preuzme jedno ispražnjeno biskupsko mjesto, među kojima je bilo i ono Sisačke biskupije, navelo je povjesničare na zaključak da se za vrijeme Tomislava Hrvatska proširila na sjever. Vratit ćemo se samo nakratko na pitanje Siska. Teško je zamisliti da bi Grgoru bilo ponuđeno biskupsko mjesto izvan hrvatskih granica, što samim time dodatno potvrđuje tezu da je Hrvatska u vrijeme Tomislava već bila proširena na područje Siska. Starija historiografija smatrala je da je Tomislav proširio svoju vlast sve do Drave. Postoje također teze da Tomislav uopće nije proširio svoju vlast na sjever, kao i da se hrvatsko proširenje na sjever dogodilo još u 9. stoljeću. A za kraj nešto novija razmišljanja su da je Hrvatska u to vrijeme bila proširena samo do Siska i okolice. Kada govorimo o sadašnjosti, ono po čemu Hrvati najviše pamte Tomislava je po tome da je on prvi hrvatski vladar koji se u papinskim spisima oslovljava s titulom Rex, odnosno kralj. U pismu iz 925. Papa Ivan X. Tomislava naziva kraljem Hrvata, odnosno Rex Croatorum. Nije poznato kada je Tomislav uzeo kraljevski naslov, no zasigurno je kao vladar morao nešto značajno napraviti što bi ga nagnalo da uzme kraljevsku titulu. Moguće je da je pobjeda nad Ugarima bila okidač da Tomislav uzme kraljevsku titulu, budući da su ugarske provale i pljačke bile veliki problem
koji nisu mogli riješiti ni moćniji vladari od Tomislava. Posljednji spomen Tomislava imamo na Splitskom crkvenom saboru 925. godine. U zaključcima sabora Tomislav se spominje, ovisno kako tumačite prijevod, kao konzul ili kao onaj koji vlada u pokrajini Hrvata i u krajevima Dalmacija. Inicijativa za sazivanje sabora došla je od Tomislava, humskog kneza Mihaela Viševića i dalmatinskih biskupa koji su željeli odrediti koja će nadbiskupija, odnosno biskupija, imati primat u novoj crkvenoj pokrajini koja se prostirala na području dalmatinskih gradova i Hrvatskog kraljevstva. Papa Ivan X udovoljio je njihovu zahtjevu za sazivanjem sabora, no želio je da glavna svrha sabora bude dogovor kako suzbiti bogoslužje na slavenskom jeziku. Papinim željama unatoč, na saboru je ponajviše pažnje posvećeno primatu u novoj crkvenoj pokrajini. Glavni kandidati bili su splitski nadbiskup Ivan, koji se pozivao na tradiciju salonitanske metropolije, ninski biskup Grgur i zadarski biskup Formin. Sabor je zaključio da će splitski nadbiskup postati metropolit crkvene pokrajine s objašnjenjem da splitska nadbiskupija ima prvenstvo nad svim crkvama ove pokrajine, odnosno inter omnes ecclesias provincie huius primatum habeat, jer se ondje nalaze kosti svetog Dujma. Dokumenti sa Splitskog crkvenog sabora historiografiju su doveli u nedoumicu oko Tomislavove vlasti nad dalmatinskim gradovima. Činjenica je da se na Splitskom crkvenom saboru 925. spominju samo hrvatski kralj i humski knez, a nitko od predstavnika bizantske vlasti. Mišljenja povjesničara bila su različita. Najstarija hrvatska historiografija prihvaćala je bez pogovora tezu o hrvatskoj vlasti u dalmatinskim gradovima. U drugoj polovici 20. stoljeća došlo je do promjene u toj paradigmi, te je dio historiografije na čelu s Nadom Klajić negirao bilo kakvu Tomislavovu vlast na dalmatinskim gradovima. No danas se ipak smatra da je morao postojati neki oblik hrvatske vlasti ondje, jer je teško zamisliti da bi se stvarala nova crkvena pokrajina, a da se na tom prostoru nalaze dvije odvojene političke jedinice. Općenito, u ranom srednjem vijeku je bila uobičajena praksa, barem u velikoj većini slučajeva, da politička jedinica bude istovjetna crkvenoj pokrajini. Jedna od teza koje je iznijela starija historiografija, a opstala je više manje do danas, jest da je savezništvo Tomislava s Bizantom protiv Bugara dovelo do bizanskog prepuštanja dalmatinskih gradova na upravu Tomislavu. Ipak, smatram da se jako teško može govoriti o bilo kakvome savezništvu između Hrvatskog kraljevstva i Bizanta. Primjerice, u De administrando imperio Tomislav se uopće ne spominje, a teško je zamisliti da se jedan značajan bizanski saveznik, kako se u historiografiji tvrdi za Tomislava, izostavlja iz poglavlja u kojima se piše o Hrvatskoj. Nadalje, odlomci o Hrvatskoj, unatoč raširenom mišljenju da se odnose na 10. stoljeće, odnose se zapravo na 9. stoljeće, a razlog valja tražiti u tome da carska vlast nije bila pobliže upoznata sa situacijom na hrvatskom prostoru, jer da jesu, zasigurno bi se u carevom dijelu spomenuo Tomislav. Također, u De administrando imperio spominju se srpski vladari iz 10. stoljeća skloni Bizantu, kao i Mihael Višević, humski duks, kojega se u dijelu naziva Antipatom i Patricijem. Međutim, Tomislava u toj priči nema. Dakle, na carskome su dvoru jako dobro znali tko su njihovi saveznici, te stoga valja zaključiti da nespominjanje Tomislava sugerira kako on to nije bio. No, ako Tomislav nije bio bizantski saveznik, onda se treba zapitati na koji su način dalmatinski gradovi došli pod njegovu upravu. Prije svega, potrebno je razumjeti bizantski položaj u prvoj polovici 10. stoljeća i činjenicu da je bizantska Dalmacija bila na periferiji carstva. Godine 913. bizantski car Aleksandar odbio je platiti godišnji danak bugarskome vladaru Simeonu, čime je prekršio mir iz 897. godine. Uskoro je bugarska vojska bila pred Konstantinopolom, što je označilo početak novoga bizantsko-bugarskog rata koji je potrajao sve do 927. godine. Tijekom rata Bizant je pretrpio težak poraz kod rijeke Aheloj 917. te je Simeon nekoliko puta dolazio pred zidine Konstantinopola. Bizant je diplomatskim putem pokušavao pridobiti na svoju stranu Pečenege, Srbe i Mađare, no pregovori su često završavali neuspješno ili je Simeon vojnim akcijama sprječavao mogućnost dogovora, a o čemu govori primjer svrgavanja srpskog vladara Petra. Nadalje, carstvo je prolazilo i kroz unutarnje probleme. Nakon smrti cara Aleksandra na prijestolje je godine 913. došao osmogodišnji Konstantin VII. Porfirogenet, u čije su ime vladali njegova majka Zoe i patrijarh Nikola Mistik.
U idućih nekoliko godina Bizant je postao poprište žestoke borbe oko skrbništva nad mladim Konstantinom, a konačnu je pobjedu odnio Roman I Lakapen, koji je 919. svrgnuo Zoe i Nikolu Mistika, te je 920. okrunjen za cara i time de facto postao car koji zapravo donosi odluke, dok se Konstantin držao po strani, te on nije imao stvaran utjecaj. Sve su te okolnosti u Bizantu mogle nagnati dalmatinske gradove na samostalnu akciju, što ne bi bilo prvi put u njihovoj povijesti. Naime, 805. godine dalmatinski su gradovi Karlu Velikom poslali svoje poslanike, zadarskog duksa Pavla i biskupa Donata, te su mu iskazali vjernost. Bizant je pokrajinu vratio pod svoju vlast tek vojnom intervencijom iduće godine. Nadalje, u De Administrando Imperio navodi se da su dalmatinski gradovi se potpuno osamostalili za cara Mihaela II. U 820. Teško je povjerovati u potpunu samostalnost dalmatinskih gradova tijekom tog razdoblja, ali navedena dva izvora svjedoče nam da se u Bizanskoj Dalmaciji znalo donositi odluke mimo carske volje. Iako je Bazilije I nakratko ponovno uspostavio bizansku dominaciju na istočnoj Jadranskoj obali, može se reći da je on u konačnici nepovratno gurnuo dalmatinske gradove u proces integracije s hrvatskim zaleđem, tako što im je zapovjedio da novac koji su do tada davali strategu, to jest upravitelju teme Dalmacija, sada počnu davati vladarima u zaleđu, a tako i hrvatskome. Takva je zapovjed pospješila interakciju obale i zaleđa, a vrlo su brzo novonastale odnose pokušali iskoristiti Hrvati u zaleđu. Kao što je prije spomenuto, ninski biskup, a kasnije splitski nadbiskup Teodozije pokušao je objediniti svoju ninsku biskupiju i splitsku nadbiskupiju u jednu metropoliju, tvrdeći da obnavlja Salonitansku crkvu. Za kraj, indikativno je to da se u oporuci priora Andrije iz 918. godine ne spominju predstavnici bizanske vlasti. Smatram da je proces približavanja dalmatinskih gradova i hrvatske vlasti započet Bazilijevom odlukom o davanju danka vladarima kulminirao s Tomislavom. Gradovi su bili suočeni s činjenicom da su potpuno zanemareni od strane carstva, koje je imalo velike unutarnje i vanjske probleme. S jedne je strane uvijek postojala mogućnost bugarskog upada, a s druge strane je sjećanje na arapske pljačkaške pohode još uvijek bilo svježe, te se nije mogla zanemariti mogućnost da se oni ponove. U takvoj situaciji nije nemoguće zamisliti da su dalmatinski gradovi se obratili Tomislavu da se stave pod njegovu zaštitu. Potrebno je naglasiti za kraj da izostanak bizanske političke prisutnosti početkom 10. stoljeća nikako ne znači da su veze Hrvatske i Bizanta u potpunosti prekinute. Nedavna arheološka istraživanja potencijalno su nam otkrila ime supruge kralja Tomislava. Radi se o kraljici Domaslavi, čije je ime otkriveno na ulovcima natpisa pronađenog u crkvi Svetog Vida na Klisu. Povijesno-filološkom analizom došlo se do zaključka da se natpis treba datirati u prvu polovicu 10. stoljeća, no nije se sa sigurnošću moglo reći čija je Domaslava bila supruga. Iako je na samom početku 10. stoljeća vladao Mutimir, on se nije koristio titulom Rex, a iz natpisa je jasno vidljivo da je Domaslava kraljica, odnosno Regina. Stoga ona nikako ne može biti njegova supruga. Budući da postoje novija tumačenja koja smještaju Krešimira I i Miroslava u 9. a ne u 10. stoljeće, a znamo da se žena Mihaela Krešimira zvala Jelena, vjerojatno je da je Domaslava bila Tomislavova supruga. Tomislavova vladavina završila je 926. a to se može zaključiti na temelju isprave Krešimira II. Koja je u povijesnoj znanosti bila kamen spoticanja, ali smatram da se datum isprave može uzeti kao vjerodostojan, te samim time i kao izvor za kronologiju hrvatskih vladara u 10. stoljeću. Zaključimo ovaj video zapis s položajem Hrvatske 925. godine. Kralj Tomislav je uspio iskoristiti Bizansko-bugarski rat kako bi se približio dalmatinskim gradovima i u konačnici ih dobio za sebe. Splitskim crkvenim saborom je na neki način to i postalo službeno, jer je splitska nadbiskupija izabrana kao metropolitansko središte, čime je politički prostor na koji se Hrvatska prostirala postao istovjetan crkvenom, što je bilo izrazito važno za vladare ranog srednjeg vijeka. Ostaje pitanje je li se njegova vlast prostirala na južno-dalmatinske biskupije. Znamo da su dubrovački i kotorski biskup sudjelovali na Splitskom crkvenom saboru, stoga nemamo razloga sumnjati da su Dubrovnik i Kotor u tom razdoblju priznavali vlast hrvatskog kralja. Tomislavovi uspjesi su omogućili Hrvatskoj relativno miran razvoj tijekom gotovo čitavog 10. stoljeća, a što je prekinuto tek građanskim ratom krajem 10. stoljeća između braće Svetoslava, Krešimira i Gojislava.